Ovaj, to se razloga! Sada sam ja povro to. Pa bježi jebem ti majku Isusovu, krvavu ti jebem majku Isusovu. Sad on ide tučku djedarku i se ti se zapaše. Vidi ga, vidi ga. A mi samo točkovi idu u bosijama, a? Ovo je naš univerzalni Heregica Mirko. Na svojoj moćnoj pili P3. A vidiš gore gdje je prije bilo orovno kako je dobro. Ovo je livada